Ajme, nema
Thank you.
neki. A to je ja. Šta je ta da prostiš? Gdje li je ta? Odakle? Kuda je ta? Bosna, rekne. A zapitani odgovor njemu hitan tad dade. Bosna, da prostiš, jedna zemlja je mave. I Bosna, i Bosa, da prostiš. I hladna, i gladna, i k tomu još da prostiš. Prkosna. Od sna. Organizirali uz financijsku pomoć savjeta.